Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme siđe Isus u Kafarnaum, grad Galilejski, i naučavaše ih subotom, te bijahu zaneseni njegovim naukom, jer silna bijaše riječ njegova. A u sinagogi se zatekao čovjek s duhom nečistoga đavla. On povika sav u glas: Hej, što ti imaš s nama, Isuse Nazarečanine? Došao si da nas uništiš. Znam ja tko si ti, svetac Boži. Isus mu zaprijeti: Umukni i iziđi iz njega. Na to đavao čovjeka obori u sredinu, te iziđe iz njega nenaudiv mu ništa. I nasta opće zaprepaštenje, te se među sobom razgovarahu: Kakve li riječi? S vlašću i snagom zapovjeda nečistim dusima, te izlaze. I glas se o njemu širio po svim okolnim mjestima. Hvaljen si Marija, draga braćo i sestre, pod smokvom. U današnjem evanđelskom odlomku slušamo kako evanđelist Luka kaže kako je Isus izagnao zloduha iz jednog opsjednutog čovjeka i tog zloduha naziva duhom nečistoga đavla. Kao što na mnogim mjestima u Svetom pismu su zlodusi, dakle pali anđeli i demoni, nazvani nečistim dusima. Zašto se njih tako naziva nečistima? Pa zato što su oni činom opredjeljenja protiv Boga zauvijek i nepovratno u srži pokvarili i zaprljali, onečistili svoje anđelsko biće, i oni svojim djelovanjem, koje jest ograničeno, dakle šire oko sebe zlo, smrad grijeha i zla, nečist, prljavštinu. Dok s druge strane, Duh Boži, Duh Sveti, je duh prečisti, duh božanske ljepote, čistoće, svježine, miline, mirisa, možemo reći. I taj Duh Sveti je nama, krštenicima, po krštenju darovan. On je u nama prisutan i on nam pomaže kako bismo i mi svoje ljudske duše ne samo sačuvali čistima i lijepima, nego kako bismo u ljepoti, čistoći, u kreposti srca kroz život napredovali i rasli, kako bismo doista postali sve više slika Božja, slika Božje ljepote i čistoće. I zato nas Isus poziva da bdijemo nad svojim srcem, nad svojim mislima, riječima, djelima, i kaže i obećava u Evanđelju, u blaženstvima: blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Slušamo dalje kako je Isus tom zloduhu rekao: umukni i iziđi iz njega. Umukni. Zašto? Zato što nema što đavo govoriti, on je otac laži. No primijetimo kako u ovom slučaju taj zloduh je rekao istinu: ti si svetac Boži, došao si da nas uništiš. To je istina. Međutim, to je bila istina izrečena u krivi trenutak i na način koji Isusu nije bio drag, s tonom koji je bio ton mržnje. I sigurno ima situacija i u našim životima, iako nismo opsjednuti, ali kada glas Boži u našoj savjesti nama govori: tiho, stop, zaustavi se, nemoj sada to reći, nemoj to reći na taj način. Pa makar, braćo i sestre, se možda radilo o istini, ali o istini koja je izrečena na krivi trenutak i s tonom koji Bogu nije drag, koji nije ton ljubavi. Istinu trebamo govoriti u ljubavi, u pravo vrijeme i na pravi način. S druge strane, Duh Sveti nas potiče da, eto, govorimo ono što je drugima na blagoslov, na izgradnju, ono što će druge okrijepiti, ohrabriti, utješiti. U himnu Duhu Svetom, O dođi Stvoriče duše svet, kaže se i molimo: ti puniš usta besjedom.
Dakle, Duh Sveti koji je u nama želi ispuniti naša usta besjedom, to dakle riječju, dobrom i plemenitom. Da naš jezik, naša usta budu sredstvo, instrument, možemo reći, u rukama samo Duha Svetoga. No, može se dogoditi da se Duh nečisti posluži našim jezikom, da preko naših riječi grubih i teških širi onda nečist. Zato trebamo paziti. I evo, Jakovu poslanici preporučam pročitati jedan predobar tekst Jakovljeva poslanica, treće poglavlje, govori o obuzdavanju jezika i koliko je to važno i kaže da jezik može biti zapaljen od pakla i da se može događati da iz istog izvora šiklja je gorko i slatko. To jest da jezikom kojim Boga blagoslovljujemo s jedne strane, s druge strane proklinjemo ljude na Božju sliku stvorene i kaže ne smije se braću tako događati. Pročitajte i evo malo razmišljajte nad tim riječima, bit će od koristi. Evo, draga braćo i sestre, pod smokvom, prepustimo se i danas Duhu Svetome, zamolimo ga da nas vodi, da nas ispuni dobrim riječima i da nam pomogne čuti onaj Isusov glas, tiho, stop, zaustavi se, kada bismo htjeli reći nešto što u tom trenutku ne bi bilo dobro i što ne bismo rekli s pravim tonom, tonom ljubavi. Pa evo, neka nas Duh Sveti sve upotrijebi da evo preko nas On širi svoju ljepotu, svoju čistoću, svoju svježinu, svoj mio miris. Evo, neka vas Duh Sveti vodi, neka vas blagoslovi i hvaljen Isuse Marija.